za kraj još jedno predavanje imamo. Hvala. Hvala vam puno. Naravno, ja ću se još na kraju svima još jednom ispričati što se zbog mene kasni i što ćete imati smanjenu pauzu za ručak, ali evo, to je stvarno meni na dušu. Iz Zadra, sa Sveučilišta u Zadru, profesorica Marijana Tomić i Laura Grzunov. Oni također imaju jedan veliki projekt koji je i znanstveni, istraživački i community i svašta nešto, i gdje su veliki brojevi. Premda se bave evo temom gdje su dokumenti gdje bi čovjek rekao da sadržajno neće rasti, ali evo naravno da raste i svega ima u digitalnom obliku sve više, pa ja njima prepuštam evo da one predstave svoj rad. Izvolim, Marijana. Hvala puno, Vlatka. Evo, zahvaljujem i ovim prijašnjim predavačima. Zaista smo dio iznimno dobre sesije. Pozdravljam vas sve evo, u svoje ime. I pozdrav i od mene. Evo, pozdrav i od naše asistentice Laure Grzunov. Dakle, nas dvije smo priredile danas predavanje u kojem ćemo se pitati baš ovo što je Vlatka nekako i napomenula, a to je rastu li korpusi, odnosno što to znači veliki podaci kada danas govorimo o velikim podacima, pa pogotovo kada govorimo o jednom nerastućem korpusu koji zapravo proizvodi velik broj podataka, neovisno o tome što on sam za sebe ostaje malen. Dakle, mi dolazimo sa Sveučilišta u Zadru i to sa Odjela za informacijske znanosti, ali iz evo, novonastavog, odnosno godinu dana smo stari, Centra za istraživanje glagoljaštva. Riječ je o znanstvenom centru našeg sveučilišta koji je osnovan potiho zajedno s koronom, pa još nam je malo potrebno vremena za širu popularizaciju. Međutim, onaj razlog zbog kojeg smo mi između ostalog, osim samih istraživanja zadarskog glagoljaštva, osnovani, to je i promocija digitalnih metoda upravo u istraživanjima u području glagoljaštva. Pa ćemo vam predstaviti neka od pitanja, više nego rješenja, koja su nam se postavila, koja su jako povezana i sa ovim prijašnjim izlaganjima, osobito sa istraživanjem kolegice Marijane Glavica o podacima, odnosno o načinima njihove pohrane. Dakle, ono gdje se, na što se oslanjamo, to je naš interdisciplinarni projekt koji se bavi zapravo digitalizacijom, ali i bibliografskom obradom, odnosno opisom i istraživanjem tekstova pisanih prvenstveno glagoljicom, i to na području Zadra, Šibenika i Like. U tu svrhu mi smo osnovali prije samog osnivanja centra portal Pisana baština, a sa samim osnivanjem započeli smo rad na novom portalu koji se naziva Glagolab, dakle portal i digitalni laboratorij koji će biti usmjeren zapravo na suradnička istraživanja i promociju hrvatskog glagoljaštva, osobito ovog zadarskog odsječka. Kada kažem suradnička istraživanja, zasigurno je svima danas jasno da je riječ o i novoj kulturi istraživanja u samoj humanistici koja se nastoji čim više promovirati. A kada kažemo promociju, onda tu osim neke popularizacije znanosti zapravo mi smatramo i neke nove kampanje koje su u tijeku ili su u planu, a koje zapravo uključuju javnost u istraživanja u području glagoljaštva, i to u znanstvena istraživanja, tako da se nastojimo zapravo poigrati i sa tim uključivanjem javnosti u sve naše znanstvene aktivnosti, pri čemu želimo dobiti to da zapravo javnost više nije samo puki primatelj onih popularno znanstvenih predavanja, odnosno rezultata, nego da budu i aktivni suradnici, odnosno kreatori svih istraživačkih i drugih aktivnosti i podataka.
Ono sa čim smo započeli to je digitalizacija rukopisa, pri čemu smo do sada digitalizirali 236 glagoljskih rukopisa koji su pisani na specifičnom glagoljskom kurzivnom pismu kako je bilo korišteno na zadarskom području, osobito na zadarskim otocima. Od toga smo ih 137 do sada i katalogizirali. Upravo u ovom predavanju je riječ i o takvim podacima, dakle onim katalogiziranim rukopisima koje smo katalogizirali implementirajući ustrojno-čitljive sustave za katalogizaciju, one metapodatke koji su kod nas nažalost premalo korišteni, a tiču se unošenja u katalogni zapis strukturiranih metapodataka koji se odnose na opis rukopisa. Znamo svi da su opisi rukopisa uobičajeno vrlo deskriptivni, a ono što smo mi dakle nastojali to je učiniti ih čim više strukturiranima kako bismo zapravo dobili u konačnici i podatke koje onda možemo i na druge načine rudariti, vizualizirati i stvarati korpus metapodataka koji bi bio podložan daljnjim istraživanjima i uopće interpretaciji zadarske glagoljske baštine. Evo ovdje možete vidjeti, na našem portalu je dakle katalog u kojem smo opisivali glagoljske rukopise. U tom opisu je vidljivo da zapravo mi te rukopise kad smo ih opisivali, s obzirom na to da dolazimo primarno iz informacijskih znanosti, iako je značajan broj nas zapravo i interdisciplinaran, ja konkretno osim što sam završila informacijske znanosti, imam i doktorat iz područja humanistike i to glagoljaštva, pa je odavde došao i taj prirodni poriv da zapravo te deskriptivne opise humanističke pretačem u metapodatke koji su strojno čitljivi. Pri tome nam je bilo zapravo važna suradnja sa humanistima, tako da kroz naš centar zapravo vrlo usko surađujemo na svakom opisu sa znanstvenicima iz područja humanistike koji su primarno oni koji su zainteresirani za istraživanje tih rukopisa, a što se nas tiče, ne samo vrijedni, nego jedini oni koji nam mogu sve te rukopise pročitati i zapravo nam pomoći da upotpunjujemo metapodatke, inače nama ne tako lako ili gotovo nikako čitljivih rukopisa. Te njihove opise onda smo mi naravno i uz unošenje kao nestrukturiranih, dakle kao deskriptivnih opisa i metapodataka u čim više mogućoj mjeri strukturirali, odnosno radili autorizirane podatke. Uz to, dakle, naš je cilj bio kvalitetna digitalizacija, što smo postizali zapravo posebnom opremom koju smo dobili od naših partnera iz Vestigia, Instituta za istraživanje rukopisa u Austriji. To je oprema koja omogućuje konzervatorski sigurnu digitalizaciju starih rukopisa. A onda uz to i pri opisu samih slika dodavali u svaku sliku metapodatke koji znanstvenicima omogućuju kretanje kroz rukopis na način da u svakom trenutku znaju na kojoj su foliji, u kojem su dijelu rukopisa, što je jako važno za njihova citiranja kasnije dijelova teksta i slično. Osim što se dio naših istraživača bavi transkripcijom, što će nam isto tako u nekakvim kasnijim fazama biti izuzetno važni izvori podataka zbog tagiranja koje uvodimo, mi smo evo započeli i sa crowdsourcing kampanjom, koliko mi znamo prvom u Hrvatskoj, koja je usmjerena na dakle crowdsourcing u području glagoljskih tekstova pisanih kurzivnom glagoljicom, kako bismo zapravo iskoristili znanja članova udruga i ostalih glagoljaša amatera koji izuzetno dobro čitaju
glagoljicu, a koji su i motivirani s obzirom na to da smo u crowdsourcing kampanju stavljali tekstove koji su lokalno usmjereni, dakle koji govore o zapravo povijesti njihovog kraja. Tek smo na početku, pa se nadamo da na nekom idućem Ikarus konferenciji ćemo moći predstaviti rezultate i takve kampanje. Evo, ovo je transkribus alat koji smo evo, pripremili, upravo jedan od rukopisa pripremljen upravo za takvu vrstu transliteracije. Osim rukopisa, s obzirom na to da smo usmjereni na interpretaciju glagoljske baštine, a ne na, dakle nama su izrade kataloga i digitalizacije zapravo sporedni dijelovi koji nam omogućuju sagledavanje glagoljaške baštine na neke druge načine, ali da bi se ona mogla povijesno, kulturološki, jezično i na sve druge načine interpretirati. Dakle, logično nam je bilo krenuti i sa digitalizacijom vodenih znakova gdje smo zapravo bili prisiljeni s obzirom da u Hrvatskoj toga još nije bilo, izraditi i katalog vodenih znakova, pri čemu smo tih 206 vodenih znakova iz 64 rukopisa koji su iz 7 mjesta zadarskog područja zapravo išli opisati na način koji je, kao što ovdje vidite, isto tako strukturiran, ali ono što nam je najvažnije to je da smo pri tome išli i u prijevod i uspjeli prevesti i ugraditi u katalog tezauruse koji nam omogućuju opis tih vodenih znakova uz pomoć međunarodnih tezaurusa, a onda i isporuku naših zapisa u međunarodne skupne baze podataka u vodenih znakovima kako bi zapravo glagoljaški rukopisi i na taj način ne samo bili prisutni, nego se mogli i opet interpretirati na neke druge načine. Dakle, uvijek nam je nekako primarno da ne opisujemo u nekakvim svojim vlastitim bazama, nego su nam baze zapravo međunarodno ujednačene, napravljene prema međunarodnim standardima. Pri tome osobito brižno pazimo i na novi pravilnik za opis i pristup građi u arhivima, knjižnicama i muzejima, kako bismo se zapravo na sve načine uskladili sa postojećim i nacionalnim i međunarodnim standardima i omogućili i strojnu čitljivost, ali i isporuku naših podataka. Kao što ovdje vidite, mi smo se pri tome koristili na sve načine tehnologijom kako bismo sve te naše podatke čim više strukturirali, a onda ovdje vidite i povezivali te podatke. Naime, naše su baze integrirane, čime zapravo nastavimo napraviti jedan pametan sustav koji omogućuje da različite baze podataka, a koje se sve tiču zadarskih rukopisa, u ovom sadašnjem slučaju za sada rukopisa i vodenih znakova, zapravo povežemo. Pa su tako u samom opisu rukopisa ugrađene poveznice sa onim vodenim znakovima koje ti rukopisi posjeduju, a onda i prema mjestima u kojima se oni nalaze, pri čemu su ta ista mjesta zapravo onda navedena i u samom opisu rukopisa u kojima onda, kao što vidite, je i poveznica prema katalogu. Dakle, ta integracija je praktično izrađena na način da u ovoj pozadini sustava zapravo se integriraju metapodaci iz rukopisa automatski u zapise za vodene znakove i na taj način se omogućuje zapravo ta strojna povezanost baza i kasnija mogućnost najrazličitijih povezivanja, pa onda i interpretacija iz vodenih znakova. Možemo doznati zaista puno o načinu na koji je papir nabavljen, ali ono što je nama važnije o kodikološkim aspektima, dakle kako je taj papir putovao, je li se naručivao centralizirano, jesu li ti glagoljaši jedan drugome posuđivali papire, jesu li kodekse radili na način da su koristili jedan papir ili im je ponestalo pa su posudili od nekoga sa obližnjeg otoka ili su to dobivali iz Zadra kao centra i slično. Dakle, tu je sada nebrojeno puno pitanja koja se
tu se sad vraćamo na temu, koja se zapravo mogu najbolje interpretirati kada se čim više rukopisa i vodenih znakova opisuje, dakle kako se baza više puni i sve više podataka unosi u nju, tako su moguće i veće i bolje interpretacije i bolje sagledavanje te makro razine zadarskog glagoljaštva. Ono što evo ovdje vidimo te poveznice koje su nam ugrađene, ali i neke kodikološke strukture koje smo isto tako nastojali strukturirati kako bi zapravo čim više podataka moglo se i vizualizirati na ove ili na neke druge načine. Dakle, trenutno smo u fazi iznalaženja najboljih oblika vizualizacije koja će onda omogućiti i strojno sagledavanje puteva preko kojih je papir dolazio do zadarskih glagoljaša, a onda i kako se je dijelio među njima. Dakle, to sve uspijevamo zapravo uz pomoć onoga što nam je ovdje svima itekako dobro poznato, a to su dakle, strukturirani jasni metapodaci, tezaurusi i autorizirani podaci koje nastojimo čim više implementirati, pa i izrađujući vlastite tezauruse, kao što ste vidjeli, završen je ovaj koji se tiče vodenih znakova, a u tijeku je izrada kodikoloških tezaurusa koji će onda omogućiti isto tako strojna i rudarenja i sve ostale načine zapravo upravljanja tim podacima na način da vidimo i kodikološke i neke druge aspekte proizvodnje tih rukopisa. Dakle, što mi zapravo nastojimo promovirati u jednoj zapravo još uvijek vrlo zatvorenoj glagoljaškoj istraživačkoj zajednici sa izuzetno visokim rezultatima istraživačkim u području humanistike, zapravo ih nastojimo upoznati sa mogućnostima na koje svoje podatke koje su dobili, a koje vrlo često objave u monografiji samo ili u članku nekog časopisa i dalje čuvaju u svojim ladicama, što je jedan tipično istraživačko ponašanje još uvijek u području, nažalost, široko humanistike, iako imamo zaista brojnih primjera drugačijih, ali nastojimo to još više promovirati kako bi zapravo ti istraživači iz područja glagoljaštva osjetili dakle, i vrlo jasno vidjeli rezultate i mogućnosti dakle, pretvaranja tih njihovih podataka u strukturirane, autorizirane podatke o glagoljskim rukopisima i onda ih mogli među sobom dijeliti i zapravo dobiti nove mogućnosti njihove interpretacije. Ono što zapravo želimo, to je stvaranje čim većeg broja takvih kontroliranih, strojnočitljivih baza podataka koje će zapravo biti semantički i na sve druge načine povezane jedne sa drugima i to smo za sada, iako nam je trebalo dobre 4 godine, uspjeli učiniti tek sa rukopisima i vodenim znakovima, ali već smo dobili prve rezultate na koje je zajednica u početku vrlo, dakle ne mogu reći negativno okrenuta prema tome, ali nisu zapravo nas smatrali nekim ko može puno pomoći. Sada se ta priča okreće i zapravo već i oni uviđaju dobre strane takvih baza podataka. Dakle, ono što je zaista jako očito, to je da je tu vrlo jasna i vrlo jaka suradnja između informacijskih znanosti i humanistike, gdje jedni bez drugih takve baze ne možemo raditi, a takve onda suradnje imaju čitav niz benefita, između ostalih i obogaćivanje metapodataka, a onda i stvaranje takvih pametnih kataloga baštinskih, u našem slučaju glagoljaških. Ono što zapravo dakle, želimo, to je među glagoljaškom zajednicom promovirati istraživanja koja se temelje na metapodacima, a onda i digitalne alate koji omogućuju procesuiranje takvih podataka, vizualizacije i koji nude
nove mogućnosti interpretacije, kakve zapravo one dosadašnja samotna istraživanja, odnosno ona istraživanja na malom korpusu, kakva može učiniti zapravo jedan znanstvenik ili manja grupa znanstvenika, zapravo nisu bila moguća. Ono što dakle, nam je isto tako važan cilj, to je da zapravo prepoznamo što su to sve podaci znanstvenih istraživanja u humanistici, što zapravo ima čitav niz problema u koje sad ne bih ulazila, ali ono što je najvažnije to je da zapravo kao podatke gledamo i primarne i sekundarne i tercijalne izvore koji su svi zapravo izuzetno važni podaci koje treba i dijeliti, ali i pažljivo pripremiti za to dijeljenje. I tu nam se pojavilo zapravo pitanje tih velikih podataka, dakle big data, koje zapravo nam je otvorilo čitav niz izazova i prepreka gdje smo zapravo se našli u situaciji da smo trebali zapravo odrediti što je to zapravo veliki podatak i je li on u svim zajednicama isti. Fokusirali smo se pri tome na glagoljske rukopise, na one metapodatke koje smatramo važnim podacima, jer oni jesu i rezultati znanstvenih istraživanja tih rukopisa, i zapravo gledali što je to sve što možemo prozvati podacima znanstvenih istraživanja i podacima uopće, i što je to sve što nam je prikladno za neke statističke i druge analize. Pri tome smo morali i okretati cijeli taj mindset, cijelu tu istraživačku kulturu i zapravo promovirati pristup u kojem zapravo je istraživanje jednog samo dokumenta izuzetno važno, međutim da je moguće istraživanje i velikog broja dokumenata u slučaju da se ne samo udružuju znanstvenici, nego i dijele svoja istraživanja. Dakle, udruživanje i projektni rad ne mora uvijek biti unutar jednog projekta, nego upravo ovo što je kolegica Glavica je govorila, dakle, kada dijelimo svoje podatke, tada profit koji ima ostatak zajednice ne mora nužno znači da su oni dio našeg projekta, ali da će drugačije i iz drugih aspekata moći promovirati naše podatke. Dakle, ono što promoviramo to je taj makro pristup u kojem zapravo glagoljski rukopisi ne istražuju samo na način da se proučava jedan dokument, nego da se zapravo promovira dijeljenje podataka, čuvanje podataka, odnosno interpretacije od strane čitave zajednice, čemu je preduvjet zapravo infrastruktura kakva nam u ovom trenu nedostaje. Ono sa čim smo kretali to je i da smo nastojali u našoj barem zajednici, odnosno kroz naš centar, a krećemo i dalje, zapravo promovirati kakve to rezultate mogu dati analize velikih setova metapodataka, odnosno podataka. Pri tome smo se oslanjali, da sada to ne čitam, na čitav niz teoretičara koji su zapravo analizirali što je sve ono što možemo iz rukopisa doznati ako promijenimo način istraživanja na način da zapravo se fokusiramo na podatke. I zapravo smo onda došli do ovog logičnog pitanja koliko veliko mora nešto biti da bismo ga nazvali velikim, i zapravo se oslonili na humanističke pristupe konceptu velikih podataka koji kažu zapravo je to u oku promatrača. Dakle, sve ono što zapravo nam daje nekakav širi pogled, što omogućuje šire interpretacije kakve nisu moguće bez pomoći računala, nam može predstavljati velike podatke, i zasigurno oni nisu stotine ili milioni podataka kada govorimo o glagoljskoj baštini, nego je stvar u tom pristupu u kojem se zapravo povećava količina od one kakvu je moguće analizirati samostalno, ali i one koja je moguća onda za koju je moguća analiza nekim strojnim pristupima, vizualizacijama i slično.
Evo jedan od kratkih samo primjera. Ovo je primjer jednog istraživanja u kojem smo zapravo analizirali prijelaz iz rukopisa u tisak i to tekstualni prijelaz. Dakle, što nam je bio zadatak, prvo sve ono što analiziramo pretočiti u konkretne podatke i u kodove. Nakon toga to sa ove desne strane se ne vidi dobro, ali tu su tagovi, dakle oznake na samim tekstovima koje smo onda mogli na različite načine, isto kao i podaci o nekakvim mjerama postraničnog postava i slično. I to nam je dalo mogućnost da zapravo prikupimo velike količine podataka o nekakvim pojavnostima koje smo istraživali u tekstu, odnosno lingvistički i paleografski u tim rukopisima, i što nam je omogućilo daljnje statističke analize. Statistička analiza tih podataka je zapravo se pokazala vrlo uspješnom, pokazala nam je neke nove obrasce tog prijelaza iz rukopisa u tisak, a zapravo je ostavila još ogroman prostor da se ti isti podaci analiziraju od strane nekih drugih stručnjaka, jer sam ja to analizirala iz pozicije paleografa, a to bi se trebalo analizirati i moglo se analizirati iz drugih pozicija. Dakle, ono, evo da završimo, ono što zapravo, evo kraj je, ono što zapravo želimo promovirati, to je potpuno, dakle, spoznaju o novim pristupima, o potrebi za stavljanjem podataka istraživanja u humanistici u otvoreni prostor, dakle postavke otvorene znanosti o kojima se već danas dosta govorilo, a zapravo nam je za to potreban i dobar repozitorij koji bi bio usmjeren na vrlo specifične raznolike podatke koji dolaze iz područja humanistike, koji se razlikuju od onih iz prirodnih, pa čak i od društvenih znanosti. Tako da, evo, mi možemo sanjati za sada repozitorij kakav predstavlja i koji je izuzetno uspješan kolegica Glavica, ali nadamo se i nekakvoj pomoći u uspostavi, odnosno prilagodbi repozitorija i za nas iz humanistike. Evo, toliko od nas. Hvala. Hvala puno. Evo, mislim da vidiš već i komentare. Da... Joj, ne vidim, pardon. Kako ste puno napravili. Evo, mislim, hvala. I Marijani i svim ostalim izlagačima. Mislim da su ovi svi primjeri, evo, pokazali stvarno koliko su pojedine projekti, institucije, aktivnosti, evo, stvarno otišli daleko. Koje su prednosti uopće, evo, i interoperabilnosti i takvog zajedničkog rada i dijeljenja i svega toga što promoviramo. Evo, i mislim da ovo, evo, ja za ovo ne mogu komentirati drukčije nego, evo, mislim da, evo, čitate komentare od svih osim, mislim, ovo su sigurno primjeri koji ću... Evo, ovo nam je veliki kompliment. Mi smo tek počeli, dakle, nismo daleko odmakli, pa vam puno hvala na ovakvim... javit ćemo vam se. Da, pa evo, mislim da stvarno stalno treba sve ovakve, kažem, doista... primjere gdje stvarno svi znanstvenici, istraživači, stručnjaci koliko energiju i koliko rada ulažu, evo, u razvoj ovakvih i sustava i uvođenje novih tehnologija, novih saznanja i to. I evo, možemo samo, kažem, i dalje promovirati divice na svakom idućem skupu što je do sad napravljeno, evo, i pozvati doista sve na suradnje i potaknuti ovakvim primjerima i dalje suradnje i aktivnosti. Ja ću, evo, ne znam, ovdje vidim da pitanja nema, ako ima, evo, ja ću ih zamoliti da se onda direktno obrate ovima svima dalje, i opet ću vam se svima ispričati, evo, i panelistima i izlagačima, evo, moj propust ovih 10 minuta kašnjenja, ja sam stvarno krivi raspored uzela. Tako da mi je žao, evo, još jednom svima na čekanju. Nadam se, evo, da ko ima još energije i popratiti još ovaj popodnevni program, pozivamo sve. Sve vas naravno pozivam i da nam sve ovo pošaljete i da podijelite, evo, kao što sam rekla i ranije, davanja sva i prezentacije planiramo objaviti na stranici, tako da se nadamo, evo, i da će to
potaknuti nove kontakte i nove neke ideje dalje. Evo, pola sata pauze za ručak, sad je jako kratka svi, pa se popodne i hvala još jednom svima na ovim prekrasnim izlaganjima. Hvala Vlatka, bilo hvala. Super. Hvala Vlatka. Bog, Bog. Bog. Pozdravljam. Bog. Bog.